Istina nije roba kojom se može trgovati. Riječi Alojzija Stepinca ponovljene su na predstavljanju knjige Rivelijeva zavjera laži Blaženi Alojzije Stepinac i Srpska pravoslavna crkva. U nadbiskupijskom pastoralnom institutu tražilo se mjesto više. Ne branim se, ali bih želio reći da je dostignuti stupanj kanonizacije neopoziv. Autor knjige i postulator u kanonskom postupku proglašenja Blaženog Stepinca svetim naglasio veličinu dijela zagrebačkog nadbiskupa i kardinala. Za vrijeme cijelog svoga života Blaženi Alojzije Stepinac je svjedočio evanđelje. Ono je bilo pokretač njegovog rada, njegovog djelovanja i onoga što je propovijedao. Nije propovijedao na prazno, nego ono što je govorio, to je i živio. Kako u poučavanju istine ljubavi prema Bogu i bližnjemu, tako i pomažući ljudima koji su bili u nevolji. Pokojni Marko Aurelio Rivelli u spornoj knjizi iznio je teške optužbe protiv Stepinca. Poseban je naglasak na žrtvama srpskog, romskog i židovskog naroda u razdoblju između 1941. i 1945. godine. Dokumentacijsko gradivo dokaz je da je Stepinac pomagao žrtvama i borio se za pravo na život, upozorava povjesničar Josip Jurčević. Blaženi Alojzije je pomagao židovskom narodu ne samo tijekom Drugog svjetskog rata, nego i u vrijeme kada još rat nije bio došao u bivšu Jugoslaviju, odnosno Hrvatsku, a to je bilo 1941. godine, tako da se suprotstavljao i svim progonima, i to javno i otvoreno i na propovjedima, ali i pokušavajući intervenirati strukturi vlasti Nezavisne države Hrvatske. Nakon podignute optužnice, Stepinac je uhićen 18. rujna 1946. Presuda je donesena 11. listopada. Stepinac je proglašen krivim po svim točkama optužnice. Osuđen je na 16 godina strogog zatvora. No primjećeno je da su nedostajali ključni svjedoci. Mnogi od njih su bili spriječeni svjedočiti 46. na procesu kako Židovi, tako i Srbi. Napad na Stepinca zapravo nije toliko religiozni koliko je politički. Jer Stepinac se na kraju rata jasno izjasnio da je on zato da Hrvati imaju svoju državu. Stepinac je nakon presude prebačen u Lepoglavu, gdje je ostao sve do 1951. Godinu dana kasnije proglašen je kardinalom. Došao je u Krašić, no policija ga i dalje pratila. Narušena zdravlja, Stepinac je preminuo 10. veljače 1960. Gotovo 30 godina nakon smrti Ivan Pavao II. Proglasio ga je blaženim. Dokumenti bilježe i čudesno ozdravljenje po njegovu zagovoru, što se ne može pročitati u spornoj Rivelijevoj knjizi. Ta knjiga Rivelijeva je prepuna krivotvorina i laži. I na temelju toga je pokušan dati oslikati se zapravo život Alojzija Stepinca. Napose je tu navedeno razdoblje trajanja Drugog svjetskog rata, dakle od 1941. do 1945. godine. Suradnja između pravoslavaca i katolika, odnosno kršćana, ne samo da je moguća, nego je i potrebna. Naglašeno je na predstavljanju knjige, kao i smjer koji tu suradnju omogućuje. Treba nas istina voditi, ona će nas ona i osloboditi.